Bogati sedmodnevni program u sklopu Tjedna Crvenog križa osmišljen je i realiziran i zahvaljujući naporima ravnateljice Crvenog križa Opatija Gordane Grgurine, ravnatelja ugostiteljske škole Damjana Miletića te predstavnika kluba za sportsku rekreaciju Gorovo Dalibora Korenića. Talasoterapije Opatija, planinarskih društava, ekološke udruge Žmerko, savjeta mladih grada Opatije, biljne ljekarne Natura Vita i udruge Sportivo. Lijepo je doći ovdje tjedan dana provesti u Opatiji, malo prezentirati. Ja imam proizvode od smokava i maruna lovranskog, a moja draga susjeda, ona ima lavandicu za mirisnu, za ormare, za ukrašavanje, tako. Turisti strašno ovo vole. Naši ljudi isto vole. Moji proizvodi su marunela i maruni, to više znaju ovi ovdje Opatijci, Riječani, tako, turisti slabo. Oni su više za smokve i smokvenjake, ali sve u svemu jako lijepa akcija. U subotu je bio dan rekreacije, a koliko je bio uspješan prosudite sami. Učenici ugostiteljske škole ponudili su mnogobrojnim gostima zdravu hranu, koju je rijetko tko mogao odoljeti. U Tjednu Crvenog križa pod nazivom Dani zdravlja i rekreacije ugostiteljska škola Opatija, učenici i nastavnici naše škole htjeli su približiti našem građanstvu neke kuhinje koje nisu toliko često zastupljene na jelovnicima naših domaćinstava. Ako znamo da su temelji zdrave prehrane raznolikost, umjerenost i dobra fizička aktivnost, mi jednostavno smo pomislili da na fizičku aktivnost i na umjerenost ne možemo utjecati, to svaki čovjek ponaosob može, ali ono na što možemo utjecati jest raznolikost prehrane i upravo na tome smo se bazirali, stoga smo prezentirali dane vegetarijanske kuhinje, makrobiotičku kuhinju i danas mediteransku kuhinju. Soparnik, znači izvorno tradicionalno jelo mediteranske kuhinje. Tijesto domaće, blitva, maslinovo ulje, malo kapule i mi smo malo obogatili pa smo dodali još malo i badema preko i češnjaka, tako standardno. Ovo sve što vidite mediteranske trave, to vam ne trebamo objašnjavati. Marinada od inčuna, srdelica, šarunića, plavica, golčića i svega što smo našli. Majstori Damjana Miletića zasigurno su bili zvijezde dana.